Dobar vam večer, cijenjeni gledaoci. Pratite Dnevnik radiotelevizije Unsko-Sanskog kantona. Ovo su vijesti koje su obilježile dan. U Federaciji Bosne i Hercegovine raste broj djece oboljele od rijetkih bolesti. Tim povodom Federalni savez za rijetke bolesti organizira kampanju Upoznajmo rijetke s ciljem podizanja svijesti o rijetkim bolestima, oboljenjima, ali i načinima njihovog liječenja. U Federaciji liječenje i lijekovi su skupi, a trebali bi biti plaćeni iz sredstava Fonda solidarnosti. Međutim, federalne vlasti u fond decenijama nisu uplaćivale sredstva koja se izdvajaju iz radničkih plaća. Priču donosi Aida Štilić. Sin Zemire Ćerimović, 20-godišnji Dino, od cistične fibroze boluje skoro cijeli život. Progresivna je to bolest i vrlo često djeca koja obole od nje ne dožive Dinine godine. On jeste. Godinama je uzimao lijekove koji su zaliječivali samo posljedice, odnosno simptomatske pokazatelje, a sutra će simbolično na dan oboljelih od cistične fibroze primiti prvi puta lijek za svoju bolest. Ali je inovativni lijek i radi preobrazbu organizma, ispravlja taj, kako bi rekli, pokvareni gen u organizmu i da djeca dobivaju na kilaži. Po pričama, znači, od pacijenata koji su već počeli koristiti lijek, znači u roku nekih 10 dana djeca prodišu kao drugim plućima, znači ne mogu da vjeruju ni oni sami. Ako Bog da, znači sutra se nadamo u Sarajevu, znači da će početi napokon, znači ostvarivati se snovi i taj neki drugi rođendan, tako da kažem. Cističnu fibrozu se karakterizira kao rijetku bolest. Upravo zato liječenje je izuzetno skupo, posebno ako nije organizovano od najviših instanci vlasti u ovoj državi, a skoro pa i da nije. Pacijenti sa rijetkim oboljenjima liječe se iz takozvanog Fonda solidarnosti. Ovo su iskustva sa tim načinom liječenja. Zakonom o osnivanju Fonda solidarnosti prije nepunih 20 godina vlade federacije su odredile način punjenja sredstava u Fond solidarnosti. Ono predviđa jedan dio doprinosa od zdravstvenog osiguranja za sve radnike u federaciji i koliko god da se napuni od tih postotka doprinosa, toliko je vlada federacije obavezna uplatiti iz budžeta federacije. Napomenut ću, za nepunih 20 godina da vlade federacije, sve vlade unazad, nisu uplatili niti jednu marku u Federalni fond solidarnosti i napomenut ću da se dug vlade i nepoštivanje zakona je napravilo dug od 1,5 milijardu maraka. Ovakav odnos vlasti prema svojim građanima napravio je listu čekanja od 1600 najteže oboljelih u Federaciji BiH, a 1/3 među njima je ona koja boluje od rijetkih bolesti. Novi lijek kojeg će mladić Dino sutra dobiti na godišnjem nivou košta pola miliona maraka. Međutim, kako su tokom decenija liječene samo posljedice njegove bolesti, Dino je i dodatno obolio. Moj Dino je imao transplantaciju jetre gdje mu je od količine lijekova jetra nastradala, cirozu je dobio. Imali smo priliku, znači, da odemo u Istanbul, da odradimo transplantaciju jetre gdje sam mu ja kao majka bila donor. Ciroza jetre je u stvari posljedica toga što je Dino dnevno morao uzimati veliki broj tableta koje su mu u konačnici oštetile ovaj organ. Njegova terapija, različite palete vitamina neophodnih za očuvanje života, roditelje su koštali oko 500 maraka mjesečno. Snalazili su se, kaže Zemira, od toga da su neka druga udruženja im davali lijekove, pa naravno do plaćanja iz vlastitoga džepa. Međutim, mnogi pacijenti sa rijetkim oboljenjima ne mogu sebi priuštiti lijekove kojih u federaciji nema na listama zavoda. Pacijenti sami se snalaze, nažalost, traže u zemljama okruženju, traže načine skupljanja sredstava ili u zemljama gdje je taj lijek odobren, nažalost, idu i traže podršku ili eventualno zna se desiti iseljavanje. Mi imamo s područja općine Cazin i općine Bosanska Krupa 2 pacijenata koji su iselili iz Bosne i Hercegovine.
Prema podacima Udruženja za oboljele od rijetkih bolesti, koje postoji 2 godine u Federaciji BiH, za sada je oko 50 oboljelih od rijetkih bolesti, čije liječenje je u pravilu izuzetno skupo, ali skup je i svaki ljudski život. Svaki radnik od svoje plaće odvaja novac za punjenje Fonda solidarnosti upravo za ove ljude, a vlasti su te koje su proteklih decenija taj novac uzimale i nisu ga uplaćivale u Fond solidarnosti. Očigledno, njihov vozni park, njihove dnevnice, plaće i ostala prenapuhana primanja su bitnija od života oboljelih u ovom BiH entitetu. Cijenjeni gledaoci, Dnevnik radiotelevizije Unsko-Sanskog kantona je završen. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak večeri uz naš program.